Tražim stanku u ime kluba Mosta i molim vas fizičku stanku. Mi ćemo danas cijeli dan svjedočiti raspravi o amandmanima gdje je klub SDP-a uputio amandmane praktički brisanje svih članaka, a mi s ovog mjesta želimo poslati jednu poruku. Branko Bačić i Andrej Plenković nakon što su izmijenili Zakon o poljoprivrednom zemljištu zbog ulaska u OECD, pa stranci sada mogu nasljeđivati poljoprivredno zemljište u Hrvatskoj i kupovati i nasljeđivati, dok Hrvati ne mogu u tim drugim zemljama. Dakle, za Hrvate vrijede nekakva druga pravila. Imamo sada niz ovih zakona koji praktički daju, rekao je naš kolega Bulj, naš prostor na švedskom stolu za razno razne investitore. Prostor postaje valuta za energetske i razne druge lobije, dok istovremeno mi pred svojim očima gubimo našu zemlju, gubimo poljoprivredno zemljište i predajemo prostor kao najvažniji resurs. Isto tako s ovog mjesta želim reći da se pribojavam da ova diverzija SDP-a s amandmanima nije samo priprema za veliku izdaju koja će se dogoditi putem Ustavnog suda gdje će, dakle, Ustavni sud koji su skupa sklopili HDZ i SDP dati Bačiću za pravo. Pa uostalom sjetite se ove situacije sa Zabokom gdje su SDP-ovci prosvjedovali, napali Bačića, na kraju ispalo da je njihov župan u tome svemu sudjelovao i da je odgovornost jednaka. Zajedno ste rasprodali ovu Hrvatsku. Od telekomunikacija počeli ste jedni, završili drugi. Isto ste napravili s INA-om, započeo Račan i SDP, dovršio HDZ. Zajedno ste uveli euro i ukinuli hrvatsku kunu, zbog čega sada imamo neizdrživu inflaciju. I zajedno ćete sada, samo ovaj put, uz malu diverziju, predati i hrvatski prostor. Članak 238. Gospodin Grmoja obmanjuje i zastupnike i govori neistine. Prvo, nije SDP rasprodao Hrvatsku, nego ste vi odbili ići s SDP-om, promijeniti Hrvatsku i otišli ste HDZ-u. 2 puta. Kad govorite, onda govorite do kraja istinu, ne samo svoju istinu. Povreda Poslovnika, gospodin Grmoja. Povrijeđen je članak 238. Most je, za razliku od vas, pokazao što je integritet, a u svim ključnim odlukama koje su išle na uštrb hrvatskih građana ste sudjelovali vi iz SDP-a. I vi ste ti koji im cijelo vrijeme držite ljestve i vi ste ti koji nas sada vraćate u Drugi svjetski rat umjesto da se bavimo stvarnim problemima hrvatskih građana i time ponovno pomažete HDZ-u i držite im ljestve. Ne ulazeći u predmet povrede Poslovnika, u oba dva slučaja naravno idu opomene. U oba dva slučajeva. Gospodin Jurčević, povreda Poslovnika. Očigledno je da je teško prihvaćati osnovne elementarne činjenice. Kolega Grmoja je iznio vrlo konkretne podatke koje jako dobro znaju hrvatski građani, ali valja podsjetiti da je u HDZ ušlo oko 100.000 članova SDP-a. Drugo, isto tako valja podsjetiti da je gospodin Hajdaš Dončić bivši član HDZ-a, a da je komunjara Andrej Plenković postao predsjednik HDZ-a. Tu se vidi ta simbioza ideološka, ali i ova pljačkaška.